Dobar dan, dragi učenici šestih razreda. Dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Marija Karapanđa i danas ćemo obraditi teme odbojka i gimnastika. Aktivnosti u današnjoj video lekciji su primanje lopte podlaktično naprijed i nazad, imitacija bez lopte, primanje lopte podlaktično i vršno u različitim pozicijama, hodanje po gredi na prstima i vaga na niskoj gredi. Pročitajte odgojno-obrazovne ishode u današnjoj video lekciji. Glavni ishod sata je da se učenik upoznaje s imitacijom podlaktičnog i vršnog odbijanja u različitim pozicijama te izvodi hodanja na prstima i vagu na gredi. Prije vježbanja slijedi nekoliko uputa za rad. Tijekom izvođenja svih aktivnosti potrebno je održavati razmak od 1,5 metra među učenicima. Kod bliskog kontakta s učenicima stavite masku, a po potrebi i rukavice. Rekvizite je potrebno dezinficirati nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće, prije vježbanja pripremite mjesto za vježbanje. Odmaknite namještaj, osigurajte si dovoljno slobodnog prostora. Obucite odgovarajuću sportsku opremu. Pripremite bocu vode i pijte dovoljno tekućine dok vježbate. U uvodno pripremnom dijelu sata pripremit ćete se za aktivnosti u središnjem dijelu sata. Sve ćete vježbe izvoditi svijačom na mjestu. Svaka se vježba ponavlja 8 puta, a izdržaji se zadržavaju 10 sekundi. Pročitajte kako će se zadaci točno izvoditi, nakon toga pogledajte video i započnite s vježbom. Prije nego krenemo s aktivnostima u središnjem dijelu sata, reći ćemo nešto o odbojci. Odbojka je olimpijski sport s loptom u kojemu sudjeluju dvije protivničke ekipe. Ekipu čini 6 igrača. Igraju na terenu koji na sredini ima razapetu mrežu. Cilj je igre odbijanjem poslati loptu preko mreže tako da dotakne protivničko polje i spriječi protivnika da učini isto. Ekipa ima pravo na 3 odigravanja prije nego što vrati loptu protivniku. Pogledajte kratki video o odbojkaškim pravilima.
središnjem dijelu sata izvodit ćete aktivnost primanje lopte podlaktično naprijed-nazad, imitacija bez lopte. Postavljanje podlaktica pod loptu izvodi se iz pozicije ruku lagano savijenih u laktovima koji su ispred tijela i nešto izvan širine ramena. Ruke se spajaju tako da se jednom šakom obuhvati druga, tako da su palčevi obiju šaka pripijeni jedan uz drugi. Unutarnje strane podlaktica okreću se prema gore i nastoji ih se spojiti u laktovima kako bi se dobila što šira i ravnija površina koja će osigurati optimalan odskok lopte prilikom odbijanja. Odbijanje lopte donjim podlaktičnim odbijanjem odvija se potiskom iz nogu i pokretom kroz tijelo. Kako bi odbijanje bilo precizno i u željenome smjeru, lopta mora biti odbijena uglavno potiskom iz nogu opružanjem skočnoga i koljenoga zgloba kojem se pridodaje samo kratka kontrakcija ruku. Igrač se u igri kreće prema lopti i neposredno prije odbijanja lopte zaustavlja se i u mjestu odbija loptu. Slijede zadaci uz video prikaz, pa ih pročitajte, pogledajte i započnite s vježbom. Slijedi aktivnost primanja lopte podlaktično i vršno u različitim pozicijama. Slijedi opis gornjeg vršnog odbijanja jer smo podlaktično već objasnili. Gornje vršno odbijanje je osnovni element u odbojkaškoj igri. Najčešće se upotrebljava u situaciji dizanja lopte za napad, ali isto tako upotrebljavamo ga i u prijamu i u napadu kad nije moguće izvesti smeč. Element se dijeli na tri osnovne faze. Početna faza, dolazak pod loptu, označeno sa nulom. Pripremna faza, postavljanje ruku pod loptu u takozvanu košaricu, pod brojem 1. I osnovna faza, odbijanje lopte, pod brojem 2. Kretanje, zaustavljanje i odbijanje lopte izvodi se u srednjem odbojkaškom stavu. Slijede zadaci uz video prikaz, pročitajte ih, pogledajte video i započnite s vježbom. Aktivnost ovog središnjeg dijela sata je hodanje po gredi na prstima. Greda je gimnastička sprava na kojoj vježbaju samo žene. Visoka je 125 cm i široka 10 cm.
Školska greda visoka je 40 i široka 10 cm. U školi se upotrebljava kako bi se razvijala motorička sposobnost ravnoteže. U školi na gredi vježbaju i djevojčice i dječaci. Ravnoteža je sposobnost tijela da se zadrži u stanju mirovanja ili kretanja. Slijede zadaci uz video prikaz, pročitajte ih, pogledajte video i započnite s vježbom. A sada slijedi vaga na niskoj gredi. Vaga je gimnastički element izdržaja koji se izvodi tako da se stoji na jednoj nozi dok se druga noga podiže u zanoženje, a trup se spušta do vodoravnog pretklona s rukama u odručenju. Pročitajte zadatke, pogledajte video i započnite s vježbom. Nakon određenih aktivnosti u središnjem dijelu sata, slijedi završni dio sata u kojem ćete izvesti vježbe istezanja i opuštanja. Svaki izdržaj treba zadržati od 10 do 15 sekundi. Pročitajte kako se zadaci točno izvode, pogledajte video i nakon toga počnite s istezanjem. Na kraju smo još jedne video lekcije za učenike 6. razreda. Hvala vam što ste vježbali i nastavite i dalje voditi brigu o svome zdravlju. Doviđenja!